Ja sam Tatjana Protulipac i profesor sam povijesti i geografije u Karlovcu ekonomsko-turističkoj školi. I već duže vremena bavim se temom holokausta, Drugog svjetskog rata. To mi je onako neki moj interes kojim se više bavim u svom nekom slobodnom vremenu i u nastavnom procesu i tako. Pa ovako, možda to je onako utjecaj nekih obiteljskih događaja. Moja majka je sa jednog dijela Korduna, otac je sa drugoga. Majka je bila Srpkinja iz sela Prkos, koji pripada karlovačkom tu prostoru našem, a tata je bio iz Velemerića s druge strane, tako njih dvoje se nađoše i eto, ja sam tu nastala kao dio njihove ljubavi, neke priče. Mama je rođena u selu gdje je tijekom Drugog svjetskog rata došlo do zločina koji su počinili ustaše iz Nezavisne države Hrvatske u svom tom procesu čišćenja te godine kad su krenuli po srpskim selima. Ono što je majka pričala, bile su dosta strašne priče, ali na neki način to što se nudila za mog oca znači da je prevladala taj dio i da je život se nastavio dalje. I u biti oni su bili vrlo jedan sretan par i mene učinili jednim sretnim djetetom, ali ljubav prema povijesti je ostala i prema pričama ne samo možda Drugog svjetskog rata, nego općenito prema povijesti. Možda priča toga da se to nikad ne zaboravi, da se ne ponovi, da mladi ljudi danas sutra budu pametniji, da ne bude ratova. Mislim da rat nikome ne donosi dobro, da je to u biti jedna strašna stvar, da smo svi na neki način od toga imamo posljedice i psihičke i možda neki ljudi fizičke i sve u današnjem vremenu kad se puno toga oko nas događa što je vrlo negativno. Ljudi se pitaju kako opstati, kako živjeti, gdje će ti mladi danas sutra. Mislim da trebaju znati povijest, da povijest, osim naravno tih ružnih stvari, ima i puno lijepih stvari, ali trebaju se sjećati onoga što je i oblikovalo nekako i društvo i civilizaciju. Mislim da je to jako važno. Da, i uvijek se sjećam kad sam bila dijete od djetinjstva, imam i nekih fotografija, poslije mogu vam pokazati. U biti uvijek je majka me vodila na taj spomenik i mene i moju sestričnu od mog ujaka, kćerku, oni su bili brat i sestra. Uvijek je pričala o tome, ali ne u nekom smislu da je to bilo s time da neko želi nekome neko zlo ili da želi neku osvetu, nego jednostavno da se sjetiš toga što se dogodilo, jer tamo je stradala moja baka, moje dvije tete u biti i moj ujak. Ovi dvoje su bili mlađi, imali su 5-6 godina. Druga teta je bila nešto starija, baka je bila možda 30 godina. Tako da, nažalost, nije mi mogla pričati priču i nisam mogla susreti te svoje pretke, ali mama mi je pričala o tome i nekako kako sam starija i kako sam odrastala i kako sam završila povijest i počela raditi to sve poslije, kako sam svoje dijete dobila, mislim da je jako važno. Ja sam nju odvela dole i da vidi gdje je bilo i što se dogodilo. I moja obitelj, ne mislim samo na usku obitelj, mama i tata, nego i moji bratići i ostali. Svi smo uvijek dolje i kad je taj dan, kad se sjećamo tih žrtva i dolazimo tamo. Na neki način, ne samo da im treba odati počast, treba ih se sjetiti, ali sjetiti se kao ljudi, ne samo kao žrtvi toga što se je dogodilo. Mislim da je to jako važno. Jedanput su moji učenici napisali, maturanti, kako radim u srednjoj školi, pa su to maturalni razredi, nije nastavnik ono što predaje, nastavnik je ono što je on. I nekako uvijek nastojim kad radim, kad pričam o svemu tome, o bilo čemu, jer povijest je široko područje gdje vi ne govorite samo o nekom događaju. Vrlo često to možete usporediti s onim što je danas. Nastojim da oni postanu ljudi. To je, mislim, najvažnija stvar. I kroz priče osobne, moje, bilo čije, možete itekako se najbolje upoznati s onim što se dogodilo. Mislim da je to jako bitno i da je to vezano uz lokalnu zajednicu. I ono što je još bitnije,
Danas vidimo da smo okruženi tako velikim porastom i nacionalizama i fašizama i svega što se oko nas zbiva, kao da se smanjuje vrijednost tih ljudi koji su ne samo bili žrtve, nego oni koji su se borili i poginuli. Moje djed najvjerojatnije na Neretvi stradao, tako da imamo i priču i žrtve i onoga ko se borio. Mislim da nije u redu taj revizionizam u kojem nastoji omalovažiti sve te ljude koji su itekako bili važni, ovo što ste rekli, za stvaranje ove zemlje. Ne bi svega ovoga danas bilo da tih ljudi nije bilo koji su se borili za ovo, jer Hrvatska je nastala, ova moderna 1990. 1991. ali granice, sve što je nastalo u Drugom svjetskom ratu i to ne bi smjeli zaboraviti, a osim toga u našem Ustavu stoji da je ovo antifašistička zemlja, a sve manje se tome poklanja pažnje. Mislim da je to u biti strašno, da ovo što mi pričamo da je jako bitno da ti mladi ljudi shvate što je bilo. Prije par godina smo bili na Petrovoj gori i kako mladi danas funkcioniraju u svim tim strašnim temama, uvijek nađete nešto da u biti shvatite da život ide dalje, da moramo krenuti dalje, što je jako bitno. Sad jedna djevojka pitala, pa kako su oni te ranjenike nosili ovdje, onako sva u čudu? Pa jesu imali kakav auto, nešto ili prevozilo? Pa rekao, nije, nosili su ih. Po ovim brdima. Ali rekao, to ti govori nešto, da to što su oni radili da je bilo jako bitno i da su na taj način u biti pokazali da ti ideali, te stvari kojima su oni dali svoj život, kojima su dali svoj trud, da su prava stvar. Jer nećeš sigurno hodati po brdima ako misliš da to ne valja. Da, ovo je ovako pitanje stvarno na svom mjestu. Ja uvijek mislim da svako od nas kao pojedinac bi trebao, ja kao profesor povijesti, neko drugi sa svojim radom, vi recimo sa tim svojim radom u kojem nastojite ostaviti neke tragove, ljudi koji su možda bili svjedoci, ljudi koji su možda potomci ljudi kojima se nešto dogodilo, da bi svi trebali kao pojedinci ne boriti se, nego jednostavno educirati mlade. I to je jako bitno. Jednostavno ne zaboraviti sve to kao što sam rekla, ali mislim da i mjesto u kojem živimo, država u kojoj živimo, da bi trebali se držati onoga što kaže Ustav. Evo ga, ja imam jednu možda priču iz moje lokalne sredine. U mom gradu, naš gradonačelnik je stvarno čovjek koji nam je omogućio da već 2 puta za redom imamo dane antifašizma. Grad u kojem jednostavno smo prikazivali filmove koji su vezani uz dotičnu temu. Grad u kojem smo iskoristili naš zbor Zoru koja je pjevala neke pjesme koje su bile partizanske u tom vremenu. Grad u kojem smo dali mladima da se bave tim temama. Mi imamo terensku nastavu pa idemo na Petrovu goru. Znači, ok, možemo uvijek stalno pričati o globalu, o tome da bi trebao ovo ili onaj, ali koliko mi sami stvarno nešto učinimo da bi se tim stvarima bavili, da bi mladim ljudima to približili. I ova priča koju sam malo prije rekla, znači, djeca su tu, ako ćete im vi pričati i ti mladi ljudi će biti drugačije odgojeni. Najlakše je reći, nismo mi krivi, mi ne smijemo o tome pričati, mi ne možemo to pričati. I stalno se vraćamo kao u ovom dobu Drugog svjetskog rata. Ako si ti dovoljno, neću reći hrabar, ako si dovoljno pošten, ako si dovoljno na svom mjestu, ti ćeš uvijek o tome pričati. Ja ne mogu utjecati na nikoga drugoga, mislim u tom smislu da mu kažem ti sad moraš to ili ne moraš. Druga stvar je jako bitna, da pokušavamo i mladima rastumačiti neke stvari koje se danas događaju, koje nisu naravno u redu, usporediti neke stvari koje su danas, evo ako smo kod antisemitizma, vrlo često pokušavaju ove priče, što Izrael danas radi, mislim što su u stvari gluposti. Ono što je bilo u prošlosti nije isto kao i sad. Možemo mi probati usporediti neke stvari, ali ne možemo relativizirati, jer to nije stvarno tako. Možda bi trebalo više edukacija, stvarno. Možda bi trebalo više sati na povijesti. Sad su nam recimo smanjili povijest u strukovnim školama. Imamo 3 godine povijesti, u biti samo imamo nacionalnu povijest. Kako ćete, uzet ćemo mi dio pa ćemo općenito objasniti, ali
Ja mislim da treba više i o svijetu pričati. Mislim da treba biti otvoreni sa učenicima, stvarno razgovarati i objasniti im da, evo jedna lijepa usporedba Thompsona koji je danas velika priča o ovom ili onome. Kolegica iz Istre je učenicima pustila 2 njegove pjesme. Onu koja govori o Jasenovcu, Gradiški Staroj i tome i predstavila im što to znači. A onda im je dala pjesmu Lijepa li si zemlje moje i tako dalje. Dakle, svaki pojedinac može u nekom trenutku imati priču koja je lijepa o svojoj zemlji, može imati nešto što je negativno, ali uvijek moramo biti takvi da nikad nikoga ne osudimo unaprijed, da pokažemo sa 2 strane priču i da probamo kroz tu priču učenike naučiti da kritički razmišljaju, da stvarno izdvajaju ono što ne valja i što nije bitno od onoga što je lijepo i što je pozitivno. Mislim da je to jako bitno. To je samo jedan primjer kako se može. Puno bi takvih situacija iz povijesti koji nisu samo Drugi svjetski rat mogli objasniti i mislim da je to važno. Dakle, puno edukacije, puno razgovora, a ne unaprijed. I ne onaj ton kad vi nekome želite nametnuti nešto, nego na taj način da mu kroz neke primjere i sve ostalo pokaže što nije dobro i što je dobro. Mislim da bi to trebalo biti bitno da svako od nas zna mladima prenijeti što je dobro, a što nije dobro, ali naravno samo uz objašnjenje, a ne uz način nekakvog opet izdvajanja i tjeranja nečega svoga i na neki način nametanja. Ništa se ne treba nametnuti. Uvijek se može upravo kroz ovakve primjere shvatiti da li neko učinio nešto dobro ili nije. Pa mislim da da. Razmišljajući o tome, evo, nema dugo smo kako smo radili s učenicima jedan toli projekt, to je inače Olga Langell institut iz New Yorka koji jako puno europskih zemalja obuhvaća gdje brojni nastavnici rade različite projekte. Pa smo imali online prezentaciju tih naših projekata za ovu prošlu školsku godinu u stvari. Sad sam ja u jednom trenu rekla i stvarno to doista mislim. Nije stvar toga da su učenici samo uključeni projekt, nego da su oni aktivni građani. Jer kroz te naše projekte u stvari napravimo mi samo nekakav materijal. Oni su sudjelovali pa smo postavljali štolpoštajn, odnosno kamen spoticanje ispred kuće Ive Goštajn gdje su baš moji učenici u tome bili. Pa smo razne druge inicijative. Znači ono što je bitno da se nastava ne pretvara samo u nastavu koja služi svojoj svrsi, da si ti odradio svoj sat. Upravo to što ste rekli. Biti nastavnik je stvarno poziv. Ja to često znam reći svojim kolegama, jer mi ne prodajemo cipele. I kad sam ja prodala, par 46, izašla sam iz škole i mene dalje više apsolutno nije briga što će biti. Naš posao je posao gdje ste vi s mladim ljudima koji imaju svakakve ideje, vizije u glavi. Ponekad ste vi tu da ih možda usmjerite, da možda promijenite njihov opći pogled na svijet, jer nisu oni, kako bi rekla, sami krivi svemu tome. Imate društvo, imate medije, imate svašta oko nas što formira njihove ideje. Ako ste vi tu dovoljno, neću reći sposobni, ali dovoljno uvjerljivi, ako stvarno argumentirani ste, ako im dozvolite da razmišljaju, shvatit će oni da neke stvari ne valjaju. Naravno, jako je bitno u biti razmišljati o tome da su oni mladi ljudi, da oni još nemaju puno znanja, da nisu bili prisutni nekim situacijama, za neke stvari možda nisu čuli. Jedne godine moja jedna učenica koja je tu iz područja oko grada Karlovca, sa područja Korduna, da li je to neko ko je pričao kod kuće, je li to negdje učila, ovako je rekla, pa znate, Srbi su došli 91. tamo. Kako je 91. A mislim, ona je 15 godina. Ona je u nekom svom džiru možda zabave, društva, ovoga, onoga, nešto što je negdje čula. Rekao, pa draga moja, nisu došli još negdje u 16. stoljeću, 17. selili se pred Turcima. A tako, ona onako bila stvarno velika oči, nema pojma da je to bilo. Ja ne mogu predavati ovdje i ondje, ja mogu samo probati objasniti nekom. Mislim da je zato stvarno jako bitno osjećati posao kad si u školi, da je to nešto kojim ćeš ti nekom segmentu oblikovati te ljude. Jako je bitno da oni postanu pošteni, da postanu vrijedni,
da budu motivirani, da budu netko ko će biti pravedan, da ne budu opterećeni time što im mediji govore, da sa više strana sve sagledaju. To je jako bitno, jer biti, danas se često pretvara škola u mjesto ponekad gdje je bitno kako će imati ocjene, bitno je naravno da se upišu na fakultete i sve, ali mislim da onaj odgojni dio jako, jako bitan. I ono što ja smatram da sam uspjela u tome, kad oni završe školu pa kad vas pozdrave, kad se s vama razgovaraju, kad ste vi njima bio, kao što je to nekad možda bilo, učitelj neki, zvali se vi nastavnik, profesor, učitelj, tako je nebitno, neko ko ih je nečemu naučio, jer iako je povijest bi trebala biti učiteljica života, danas kad gledamo sve oko nas, vrlo često se ja pitam da li je tako, pa se s njima često tako razgovaram. Mislim da ste u pravu da je ovo stvarno poziv i ja sam sretna, ali ono što smo se od početka razgovarali, mislim da je cijeli taj neki moj obiteljski dio, nekakav život stvorio mene takva kakva jesam i da možda zato tako razmišljam. I evo i sad s vama razgovarajući, toliko puno sam ljudi upoznala, predavajući povijest, a mislim da je to jako bitno, da sam neku mrežu dobrih, pozitivnih ljudi u svom životu napravila, kojima se mogu sutra obratiti, koji će uvijek biti uz mene da mi pomogne. Evo jedna priča, recimo, bila sam u Beogradu na koncertu Gansa i tamo sam upoznala kolegice Vesnu i Zoranu i tako dalje. I u nekom trenutku su mi ukrali mobitel. Mislim, to su ljudi koji si vidio 3-4 puta možda u životu, ali osjećam neko duboko prijateljstvo. I u tom trenu te žene su bile tu, pomogle mi. Rekla je, ako slučajno nećeš ostaćeš kod nas i tako dalje. Znači, na tim seminarima gdje dolazimo i bavimo se tim temama su, ja mislim, ljudi koji su dobri ljudi. U smislu toga da oni žele dobro jedno društvo, zdravo jedno društvo, gdje će mladi ljudi biti odgojni, da znaju razlikovati dobro i zlo. I jako mi je drago što se time bavim i što poznajem te ljude, jer njih ima u svakoj zemlji i stvarno širok nekakav krug prijatelja imam dobrih ljudi, ja mislim. Ja se malo ispričavam. Uvijek kad sve to radim, uvijek se mame moje sjetim i tako bi neka htjela da je tu, da vidi sve to, ali nema je. Imam osjećaj da i tim svojim radom, ne znam, svim tim svojim obiteljima, nekako im se odužujem za to što su oni, eto, tako stradali kako jesu. Nažalost, i onda mi u nekom trenu jednostavno više ne mogu funkcionirati, ako mi nećete zamjeriti, mislim, stvarno. Ali mislim da njih ne treba predstaviti kao žrtve. Stalno imam taj osjećaj, vrlo često, da mi ne radimo tako kako radimo. Ispalo bi da su ti Židovi u našoj zajednici u Karlovcu bili samo žrtve koje su tada ubili i stradali. Jedna scena možda koja nekome bi bila creepy, ja ne znam, ali mi smo prošle godine, možda vam je Tena i pričala, imali u židovskoj mrtvačnici koncert i to. Ja nisam imala osjećaj užasa, nego sam imala osjećaj, jer to je jedino mjesto gdje je jedan dio njih ostalo, ali uglavnom tu su ljudi oni koji su pokopani prije svega toga. Nekakav onaj osjećaj, feeling u sebi, kao da oni sad slušaju i gledaju nas tu i mi smo ponovno vratili njih u život neki. Ne mogu oni biti živi, ali da se ne priča o njima samo kao mrtvim ljudima, nego ljudima koji su ovdje bili jako važni i dali su život ovome gradu, izgradili neke od najvažnijih institucija u gradu. Ljudi koji su se bavili gospodarstvom, bili obični ljudi, ne moraju oni biti bogati ljudi, nisu morali graditi te institucije, možda su svaki dan išli samo moliti se u svoj hram, možda su prodavali nešto, možda su išli u školu, ne znam šta. Tako i taj dio uvijek kad razmišljam o mojoj obitelji, razmišljam, ok, neću sad misliti kako su im učinili ovo ili ono, jer mislim raspametit ću se, jer jednostavno, ne znam, u nekom trenutku mi dođe takav bijes što sam starija, ne znam kome bi šta rekla, što su im ti ljudi bili krivi, mislim. Onda se mislim, ok, ta moja mama pričala je kako su, ne znam, ukrali šećer negdje, kako se, kad je bila mala, ne znam, imala 5-6 godina, pa su pekli rakiju, pa ona nije znala što je to, pa je legla ispod toga, popila rakiju, skoro je umrla, mislim. Tako da pokušavam
na sasvim jedan drugi način predstaviti kao ljude i zato je to bitno. I na koncu vidjeti kako su ti ljudi opstali. Bez obzira na sve te grozne, strašne situacije, oni su i dalje tu. Ako razmišljamo o židovskoj zajednici, u biti Karlovac su najvećim dijelom srpska i židovska zajednica izgradila u nekom vremenu. No, nažalost, poslije Drugog svjetskog rata, ipak je Srba daleko veći broj, iako ih je ubijen veći broj u Hrvatskoj, ipak je ostao živ. Židovi su uglavnom velikim dijelom skoro potpuno zajednice uništene, tako da su i poslije Drugog svjetskog rata i radili i gradili i sve ostalo. Mislim da im se stvarno vraća nekakav dignitet na taj način što se mi time, neću reći bavimo, nego stvarno ovo što ste rekli, ja od kada sam upoznala temu, imam osjećaj nekako da se mi tako nadopunjavamo u puno segmenata i dođemo do neke ideje, pa onda će druga, pa će ovo, pa će ono. Ako se radi nešto udruga židova, tu sam ja. Ako smo mi radili nešto kao antifašisti, ona uvijek dođe. I ove godine su došli iz Dokumente, iz Centra za toleranciju, stvarno su tu došli njihovi predstavnici i bili su tu s nama. I recimo gospođa koja tamo radi u kinu Edison, rekla da su tako lijepe priče, smo kako se radi zadnjih godina o ženama u Drugom svjetskom ratu, u holokaustu i tako dalje. Mi smo napravili jednu izložbu o ženama u NOB-u. Rekla da je tako divno koliko je tih žena bilo i kako su one napravile to što jesu. Mislim da ta priča stalno se vrti, mi nemojte zamjeriti oko muškaraca šta se njima dogodilo, gdje je bilo. I općenito nekako smo u muškom svijetu. Ja se uvijek našalim kad krenemo onako od prapovijesti to. Rekao je ok, zašto je sad Bog muški? Preko muškarci su sve preuzeli i onda onak klinci to na neki drugi način o svemu tome razmišljaju, nije stvar toga. Počeli su se mijenjati stvari u gospodarstvu i ostalom, nisu zato, mislim, žene ovo ili ono. Ali hoću reći da ima jako puno tema kojima bi se mi mogli baviti. Od žena, od djece u ratu, od svega što se tamo zbilo. Tako da sve to je jako kompleksno. Događalo se 90. godine rat, imate puno priča s jedne, s druge strane, puno djece koja je to osjetila. Mislim, ja sam bila trudna u tom ratu i kad razgovaram sa kolegicama koje su tada bile, puno naše djece ima nekakve stresove i sve, ako nisu bili tu. Sad se ratovi oko nas događaju u Ukrajini, u Siriji, u Palestini. Mislim, svaki dan bi mogli. Uvijek ono što je meni strašno, da je civilizacija toliko napredovala, tehnološki, a da nažalost, kao da se vraćamo u neka stara vremena srednjeg vijeka, ne znam čega, gdje ljudi dalje se grčevito bore ko će kome što uzeti, a ne shvaćaju da ima dovoljno mjesta na zemlji za sve nas i da bi stvarno mogli živjeti u miru. Mislim, najgore mi je kad vidim djecu. Bili smo u Auschwitzu ove godine sa učenicima. Ministarstvo znanosti i obrazovanja je stvarno prepoznalo taj naš rad. Javili smo se bili na neki natječaj i dobili smo 3200 eura, inače ne bi mogli nikad tamo otići. Meni je osobno bio najgori taj dio kad sam vidjela naočale. Djeci je bilo kad su vidjeli kose ostale. Nekako sam iza tih naočala vidjela ljude, mislim. Ne moraju to biti obrazovani ljudi, ali tako mi je to bilo strašno, mislim. Jednostavno, onda smo otišli do Birkenaua, tamo onaj dio koji je tamo. Sve nam je to bilo strašno. Meni je uvijek gore kad odem u Jasenovac, jer jednostavno to je tu. Znam da se to tu događalo. Ne kažem da su neke žrtve manje vrijedne, ali smo vidjeli u jednom dijelu toga dijela gdje je Birkenau, pisalo je Marija, godina kad je došla, vjerojatno, ne znam, da li se tada što dogodilo ili što je bilo, i pisao Jugoslavija. Tako si imao odjednom taj osjećaj, užas ili neko tvoj bio tamo, ne osobno moj. I onda smo se razgovarali da bi sljedeću priču napravili kad budemo radili, da vidimo koje su to sve Marije bile iz Hrvatske koje su odvedene, što se njima dogodilo. Uvijek u tom nekom užasu, ne da nađeš ideju, nego shvatiš da bi morao nečiju priču ispričati. Da je to jako bitno i stvarno jako volim raditi u školi. Ta djeca su tako divna. Ono što sam rekla, nije to njima samo projekt. Oni prođu isto neku priču kroz sve to, shvate puno bitnih, važnih stvari u životu, koje nisu samo vezane uz to, nego uopće jedno razmišljanje o životu. I ta djeca su tako aktivna, ne samo kod mene u povijesti, oni su svemu aktivni, svačime se oni bave. Evo, neki su se i, mislim, prijavili kod vas na neke projekte, upravo ta djeca koja su svemu tome sudjelovala. I svake godine se poveća broj te djece, poveća se broj tih kolega. Prošle godine kad smo radili projekt, s nama su radili kolegice iz vjeronauke, kolegice iz etike. Dakle,
kad je neka, neću reći dobra priča, a kad je nešto dobro što se radi, ljudi se žele uključiti, žele raditi s vama. I kažem, onda prođe od djece do djece pa kažu, aha, pa mi smo čuli profesorice da vi radite nešto iz povijesti, jer bi se mogli mi nekako uključiti sljedeće godine i mi bi htjeli negdje ići nešto vidjeti. Ja mislim da je to onaj dio u kojem ja stvarno shvaćam da sam nešto dobro dala. Iz ovih još svojih 5 godina koliko ću raditi, nadam se da će još djeca voljeti povijest, jer onako nekad vam ljudi kažu, aha, opet imaju povijest, pa ćete vi sad nešto crtati, pa ćete vi nešto ovo raditi. A bit je, ja neću reći nastave da oni ne nauče podatke, da ne nauče činjenice, ali da bude neki drugi pristup, da to njima bude bliže. Prvo da bude prostor iz kojeg dolaze, da budu ljudi koje možda znaju. Sjećam se Tene, kad smo radili jedanput jedan projekt, i veli, aha, to je ona stanuje kod mene u zgradi. I tako to je onda jako, jako bitno. Aha, onda, recimo jedanput smo radili o nekom našem liječniku, aha, to je onaj liječnik. Onda smo išli gospodinu Ofneru, o kojem smo snimili priču, pa je bio sprovod, pa smo otišli na njegov sprovod, stavili smo kamenčić, iako je on, jedna je vrlo zanimljiva priča, kako je kao velik dio ljudi iz ovog prostora, kao Židov najčešće su pobjegli u Mađarsku, pa su tamo nekako preživjeli. Tamo ga je spasio jezuitski red i on je prešao na katolicizam i rekao je da nije prešao zato što je htio promijeniti vjeru, nego je osjećao zahvalnost. Mi smo otišli na grob, mi smo stavili kamenčić, iako je čovjek katolik. I tako da puno nekih stvari zanimljivi se dogodi koje utječu na sve naše živote. Ovako, prvo neko obrazovanje koje bi mogla reći o toj temi sam stekla kad smo išli u Yad Vashem. Mislim, to je neki početak gdje ti stvarno vidiš na koji način se to treba raditi. Da to treba raditi upravo kroz te priče o ljudima, da naravno trebaš paziti koliko možeš učenicima dati. Ne možeš sigurno neke stvari koje za određene godine nisu. Moraš paziti što ćeš raditi u 1., 2., 3., 4. Nekako kako sam počela s time, onda sam se razgovarala s kolegama, aha, rekao, da li bi htjeli da vam dođem na sat razrednog odgoja, recimo, pa napravimo nešto. Oni su rekli, joj, super, ne moram ja to raditi. Onda poslije je bilo ono, aha, i on bi se nešto uključio i tako dalje. Tako da smo počeli na taj način s nekim malim pričama gdje oni shvaćaju da ima ljudi, dakle, iz različitih slojeva, ima različitih generacija. Pa ja mislim da je to dobro prihvaćeno, jer već je niz generacija, znači ja sam bila negdje 2007. tamo, a sad je 2025. to je neki 18 godina. Različite grupe učenika su tu prošle. Evo, recimo je zanimljivo, jedna moja učenica koja sam bila razrednica, bila je u New Yorku i pošalje meni fotografiju, kaže, razrednice, ovdje je muzej holokausta u New Yorku, samo da vam pošaljem sliku. Bila sam izvana, bila sam i unutra. Tako da mislim da je to stavilo dosta trajno na svim tim generacijama. I ovo što ste rekli, stvarno su bile različite teme. Mi smo radili, na primjer, i temu o tome što se događa u suvremenom razdoblju. Zašto zlostavljaju žene, o prostituciji koja postoji u lancu, pa ne znam, o prodaji djece, o svemu i svačemu. Oni su osmislili, uvijek su to neka djeca koja su kreativna, bave se glazbom, crtanjem, ovim ili onim. I u toj temi koja je teška, oni na svoj način to prikažu. Radili smo, pretprošli projekt je bio Pravednicima među narodima iz Karlovca. Karlovca ih ima čak 4 običnih ljudi koji su bili hrabri u nekom trenutku i učinili nešto što je bilo u tom vremenu jako, jako hrabro. Oni su učinili kao nekakav normalan čin, nisu razmišljali o tome koliko će to stvarno danas biti presudno, bitno. To su im bili prijatelji ili im je bio neki poznanik ili bio poslovni nekakav kolega, spasili su ga. Pa smo tu priču o Hajri i Meri Mihalić koja je jedina Romkinja napravili. Čak u tim nekim crtežima bilo je nekih situacija gdje su, na primjer, nacrtali Karlovačku bolnicu kakva je danas i sad je bio onako neki komentar, a to je bolnica danas. Rekao, ali iz njihove perspektive to je jedina bolnica koju oni znaju. Mislim, nisu oni tim napravili grešku možda faktografsku, ali onaj ko će čitati strip, bitna je priča koju su tamo predstavili
Nisu ništa drugo netočno rekli, samo su prostor neki drugi prikazali. Raznoraznima priča. Učenik koji je bio jedno vrijeme prvi youtuber na Balkanu, dečko koji danas ima jako puno priča, blogova na kojima on zarađuje, koji je influencer i tako dalje, bio je snimatelj tih priča, tih svjedočanstava koje smo radili. Rekao je da nikad u životu nešto bolje o povijesti nije naučio, nego upravo tako slušajući priče tih ljudi. Znači, ja mislim da ne treba njima dopustiti baš toliko da oni ne poznaju činjenice, da rade neke stvari kreativno koje ipak nemaju smisla, nisu povezane. Dati im neku nit vodilju u kojoj će oni shvatiti što je bitno, shvatiti zašto se uopće to radi, ali da im se da kreativnost da mogu na svoje kreativne načine to prikazati. I kroz sve to jako puno se njih profiliralo koji se bave nekim stvarima, kao taj dečko koji se bavi snimanjem, kao neki koji žele crtati, neko ko želi pisati. Dakle, razne priče njihovog života koje su nastale uz neki moj mali poticaj kroz nastavu povijesti. Pa ja se slažem s vama, jer mislim stvarno da povijest nije nešto što je bilo u prošlosti. Jer velikim dijelom povijest je, što možemo i zaključiti, formira i nas kao osobe, formira civilizaciju, društvo, i mladi ljudi trebaju biti nositelji društva i svih aktivnosti. I mislim da kako će oni ispričati priču će vjerojatno biti drugačije nego što ćemo mi. Ali možda će biti bliže tim generacijama koje dolaze. Evo ga, recimo u ovogodišnjem projektu, prošlogodišnjem koji smo radili, mi nismo samo pričali priču o Davidu Majslu koji je Tenin prapradjed, nego smo mi posjetili židovsku općinu u Zagrebu, posjetili smo školu Hugo Kohn. Oni su doznali neke stvari koje u biti nisu prošlost, nego su dio života židovske zajednice koja postoji danas. I održali su sat judaizma svojim kolegama na satu vjeronauka i satu etike. Znači, kroz to što mi radimo, u biti stvaramo interdisciplinarnost, nekakvu suradnju raznih predmeta koji postoje. Tako da je to vrlo bitno da mi povežemo prošlost i sadašnjost i možda budućnost. Ja mislim da nam mladima svijet ostaje. Ako ih, neću reći pripremamo, ako ih dobro naučimo što je dobro, ako ih naučimo kako razmišljati, ako ih naučimo kako aktivno sudjelovati u nečemu, onda ćemo imati lijepu budućnost, vjerojatno danas sutra. I možda danas sutra nećemo imati ovoga što ste rekli, da ne znaju o povijesti, da se ne rađa i dalje. Svi ovi izmi koji nisu dobri, možda će biti bolje taj svijet. Ja imam kćer koja je 30 godina, koja je sa svojih 5 godina osobi koja je, ne znam, nešto tako komentirala, ovi su ovo, Srbi su ovako, ovi su onako, rekla je, ali svi smo mi jednaki. Svi smo mi jednaki ljudi. Mi ne bi trebali nikoga tako, dijete koje ima 5 godina, i mislim da sam i svom djetetu na taj način prenijela da poštuje sve ljude. Nije bitno samo na učenike u školi, bitno je da ti to u svojoj obitelji, u svom životu, ljudima oko sebe na taj način funkcioniraš. Onda jedino možeš biti taj što jesi, znači da ne glumiš, da si na nastavi super i sad učiš nekim vrijednostima, a u životu ko zna što radiš. Dakle, ono što ste rekli, to mora biti u tebi, ne možeš ti to osmisliti. Eto, ja mislim da je to tako jednostavno. Da, jer u biti kad razmišljate o Židovima tada koji su to učinili, o Srbima koji su bili obični seljaci, koji su živjeli isto, radili te stvari koje su činili njih kao dio ove zajednice. Kad razmišljate o tome, u biti 50-60 godina poslije Drugog svjetskog rata vrlo malo ste imali spomenika za bilo koga. Sve je to tek 60 godina, mislim imam prijateljicu koja vodi udrugu Kordunašica, koja u biti nastoji, Tatjana Vlačić-Vujčić, koja nastoji u biti, neću reći očuvati, ali kad negdje nešto se devastira koliko je moguće na ovom našem prostoru, da barem to obriše, očisti, da ofarba tu zvijezdu i nešto, da kažem taj neki dignitet svemu tome vrati.
Pa sam baš tako kako sam hodala s njom, mislim išla, sve to neke stvari obilazila i tako, kad gledate velik taj dio spomenika koji je i srpskim žrtvama bio tek 50. i 60. godine kasnije. Ovi naši spomenici na Petrovoj gori, ovdje i ovdje, to je puno kasnije u biti. Znači, ne možemo mi reći da se samo nije govorilo o židovskoj zajednici. Sve je to nekako tu stalo negdje. Tada je možda 60. 70. više o ovome, a ovo je tek puno kasnije. Zašto? Ja ne mogu sad reći zašto je to tako, ali mislim da je važno da u biti probamo doista kroz tu našu priču shvatiti ono što sam rekla, da su oni bili ljudi koji su ovdje bili važni, koji su nešto izgradili u ovoj zemlji, da imaju svoje potomke koji su isto tu i koji pridonose ovoj zajednici, kao Tena, koja nije samo jedne vrste, kako bih rekla, ima u svojoj obitelji puno tih koji su stradali u tim razdobljima i koja se trudi, isto radi i nastoji ispričati svoju priču, ja svoju priču. I ja mislim da je važno da ne samo učenici, nego da svi ljudi, svi građani ovoga grada, pa i šire, jer te naše projekte ja nastojim uvijek predstaviti u nekim drugim zajednicama gdje mi otiđemo, da znaju da se to dogodilo ovdje kao što se u njihovim zajednicama i da su ti ljudi bili važni. Ono što sam i rekla na početku, oni nisu samo žrtve, oni su ljudi koji su izuzetno bili bitni, izgradili ovo i ako su već tada im nanijeli nepravdu i nisu o svemu tome pričali, mislim da je jako važno da mi pričamo o tome upravo u ovim vremenima koja su jako kaotična, gdje se ponekad ne zna što je što, mislim zna se naravno, svi mi znamo što je što, ali mediji i razne druge stvari nastoje, ne znam, opet možda zaboraviti njihovu žrtvu. A mislim da treba se toga sjetiti i uporno ću govoriti, nisu samo žrtve, nego su ljudi izuzetno važni, ljudi koji su, eto, bili preci Tenini, moji, možda vaši, možda bilo čiji, možda je neko učinio nešto što nije bilo dobro, ali zato ne treba osuditi njegovog potomka. Taj čovjek je kriv u svome vremenu, a njegovi potomci nisu za ništa krivi. Oni su opet obični mladi ljudi. Tena je pričala jednu vrlo lijepu priču. Sad ja neću biti točna o čemu se radi, da su neki mladi ljudi došli čiji su preci bili baš nacisti, učinili neke ružne stvari, da sad putuju po Europi i svugdje, ne da traže oprost, nego žele svima ispričati da su oni neki drugi ljudi kojima je žao što su njihovi preci to učinili, što je jako lijepo u biti. Jer ne možemo mi uspoređivati situaciju u prošlosti. Ne možemo nikad reći da jednaka je žrtva ove ili ona, ali možemo reći da su žrtve bile žrtve i da treba o tome pričati i da treba osuditi onoga koje je činio zlo. Ali mislim da mi današnji potomci nismo krivi bili žrtve, bili oni koji su bili krvnici, da mi imamo pravo na nastavak života i da trebamo ne samo ispričati svoje priče, nego ono što kažem, educirati, ne zaboraviti, oprostiti i pričati o tome. A oko nas je bilo puno ratova o kojima smo i Tena i ja, nažalost, svjesni toga, naši preci u nekom, mi u nekom drugom, i stvarno moramo nastaviti pričati o tome. U našem gradu stvarno imamo podršku, jer Tena jako puno različitih događaja. Imamo dane židovske baštine, gdje imamo izložbe, koncerte i svakakvih drugih događaja. I mislim, jako smo se povezali i sa Zagrebom i sa židovskom općinom i evo ga, Dokumenta je uvijek tu prisutna ako radimo antifašizam ili neke druge projekte, i ta Toli organizacija, i sa Centropom smo nešto radili, pa su tu u onom trenutku kad je u Zagrebu bio potres. Nažalost, tada su imali seminar koji treba biti u Zagrebu. I kako ja poznam Tomislava, pitao je da li bi mogli doći kod nas na groblje, a naše groblje, evo ga, mislim koliko je bitna zajednica, groblje u Karlovcu je židovsko obnovljeno. Iako je lijepo, koliko možemo reći da je groblje lijepo, je. Stvarno i tada su bili tu iz Centrope i mi smo ih proveli kroz grad. Naša viša savjetnica Loranda Miletić, stalno surađujemo, pa je državni seminar bio u Karlovcu, pa smo im obitelj Reiner predstavili, odveli u židovsku mrtvačnicu. Dakle,
mislim ono što sam rekla, da taj aktivni dio, biti građanin svoga grada, jako puno utječe na nas kao ljude i kao profesore, koji kroz ne samo svoj predaje, nego svoj rad u školi nastoje stvarno naučiti učenike da budu aktivni građani. Ja to stvarno mislim. Koliko je to bitno, mislim da je jako. I da na taj način sve to što je zaboravljeno, nije zaboravljeno, nego je nešto što je sastavni dio, što nas spaja sa budućnošću jednoga dana. Da, mislim da je to apsurdno u stvarnosti, jer uvijek je pojedinac kriv. Nikad nije grupa ljudi kriva. U tom smislu ne grupe ljudi, nego naroda. Ne možemo poistovjećivati narod sa nečim što su činili pojedinci. Jer, ako promatramo Hrvatsku, Hrvatska je među prvim zemljama ima antifašistički pokret. Prva učinila neke akcije u kojima je u biti na neki način činila napade protiv vladajućih nacističkih i ostalih izama koji su postojali. Dakle, apsurdno je reći da je narod ustaše, da su narod četnici, da su narod ovo ili ono. To je glupo, jer u biti danas je ta situacija s Izraelom i Palestinom. Ne možete vi sad govoriti o tome da u Izraelu su svi sigurno ti koji žele ubijati Palestince. To je glupost. Ne možete govoriti da oni čine isto ono što se činilo njima u Drugom svjetskom ratu. To je apsurdno. Čine pojedinci opet. Sigurno da ima možda i u Izraelu ljudi koji se sigurno s time ne slažu. No, koliko smiju oni reći danas to ili ne. Sigurno je da je bilo u vremenu NDH puno ljudi koji se nisu slagali s time, ali koliko su bili spremni izložiti svoj život. Sigurno da su i poslije Drugog svjetskog rata radilo se puno stvari koje nisu bile u redu i ne možemo uopće uopćavati bilo kakva vremena i govoriti ova je ovo, ona je ono. Mislim da jednostavno ako tako razmišljamo, to neće biti u redu, jer uvijek treba znati ko je kriv i toga ko je krivo suditi. 90. godina je bio rat. Nisu svi Srbi tada bili krivi. Nisu došli, ne znam, ovi ili oni pa su nešto učinili. Uvijek je bio pojedinac kriv. Mogli bi puno tako primjera svega napraviti. Uvijek bi došli do toga da je kriv čovjek, a čovjek često možda ne izabere stranu koju treba. Jako je lako biti s naše sadašnje pozicije govoriti ja bi učinio to ili to. Meni je to jako fascinantno, stvarno. Pogotovo kad ste na hrpi tih seminara koje ste odradili i kad ljudi kažu ja bi napravio ovo. Baš je nema dugo bila takva situacija. Mislim da smo baš u Šapcu bili i neko je komentirao ja to ne bi tako. Ja kažem, rekao, ali okej, ti si sad ovdje, lijepo ti je toplo, ti si sad možeš razmišljati ja bi bio pravetan, ja bi učinio to i to. Ali ti stojiš negdje i tebi operem pištolj u glavu i kaže ti sad ćeš ti zakopati ova tijela, a ti ćeš reći da ti nećeš to učiniti. A jesi ti siguran kad bi tebi pištolj bio u glavi? Ili ako se sjetimo onoga što se u logorima događalo, pa su Židovi upravo bili ti koji su tijela trpali u peći, pa su bili zonderkomando ovo ili ono. Ali kako ti znaš, mislim? Ima jedna priča, evo ga, ako ćemo doći do toga, jedne djevojke koja je inače iz Izraela i došla je u posjet, imala je prijateljicu ovdje kod nas u Karlovcu, jer te djevojke iz Karlovca, mama je imala neki OPG, pa su oni nekako doznali, došli su tu i razgovarali su o nekakvom turizmu, ne znam šta. I onda je ona pričala o svojoj baki, koja je bila u nekom logoru i došla je u Izrael poslije Drugog svjetskog rata, da su joj se svi smijali, ovo ono govorili, je bila mršava, izgledala je tako kako je izgledala. Mislim, uvijek ste imali situacija koje nisu baš tako crno-bijele. Tako da mislim da ne možemo nikad reći što bi mi učinili, kako bi postupili i da sve to dovodi do toga da je pojedinac kriv, a nikad nije društvo. Jer ako ćemo krenuti od neke priče o nezavisnoj državi Hrvatskoj, sigurno da možemo reći da je velik dio hrvatskog naroda sigurno mislio
da će imati svoju neovisnu državu, ali koji je ušao u Zagreb, njemački, talijanski tenkovi i tako dalje. Sigurno veliki dio tih ljudi koji su možda tada na trgu stajali 1941. godine nije mislio da će se događati one stvari koje su se događale. Puno tih ljudi koji su možda tamo stajali promijenili su svoje mišljenje i u tom Drugom svjetskom ratu bili možda na pravoj strani. Neki su možda ljudi 1945. kad je bio kraj rata, koliko je mladih ljudi odvedeno i mobilizirano, a nisu jednog metka ispali, a možda su ostali bez glave na kraju rata. Dakle, to su takve stvari koje nisu jednostavne i nikad ne možemo narodu, Njemci, ne možete reći svi su Njemci nacisti. Mislim da je bilo stvarno nenormalno nešto tako reći. Jer puno njih je možda pomoglo. Nisu svi Talijani fašisti. Svašta bi mi tu mogli o kolektivnoj krivnji. Stvar je nas, da li se mi osjećamo kolektivno krivi ili ne. Ako mi mislimo dobro i smatramo da je nešto dobro i zlo, vrlo ćemo lako razlikovati ono što je krivo ili ne. Mislim, uvijek ima kod svih nas boljih i loših dana i ja često razmišljam, Bože dragi, kud ovaj svijet vodi. Da li smo opet u fazi onoga što je bilo prije Drugog svjetskog rata, što će se dogoditi, hoće biti kakav generalni, sveopći kaos. Imam ja ženu koja ima 30 godina, razmišlja si kakav će biti taj svijet u kojem će ona živjeti. Ali mislim da upravo to što se moje majci dogodilo, stvarno, tako je svako ima neki svoj light motiv u svom životu. Da je to onaj dio koji ja stalno imam taj osjećaj da moram o tome pričati, moram to govoriti, nije to bilo uzaludno. A i mislim da mora biti čovjek pozitivan. Ako ćemo stvarno stalno misliti kako će biti najgore nam, nikad nećemo ništa se pomaknuti, nikad nećemo ništa dobro napraviti. Ne znam, eto tako, poznam te ljude, kažem, drage, dobre ljude, koji su isto nekakav dio, koji te uvijek pomalo gura u životu i kad tebi onako dođe dosta i možda i padneš i šta ja znam, misliš, joj Bože, kome ja to pričam, gledaj šta se događa od nas. Uvijek su ti ljudi s kojima se sastaneš pa razgovaraš. Pa ono što me čini u biti da mislim da treba, kad idem na seminare, sve više vidim i mladih ljudi tamo. I to mi je onaj nekakav dio u kojem mislim da ipak će taj svijet ostati dobrim mladim ljudima, pozitivnim mladim ljudima. Ne moramo samo pričati o svim ovim događajima. Općenito pozitivnim mladim ljudima koji shvaćaju što sve oko nas ne valja. Ne mislim sad samo na prošlost, mislim općenito na trenutak u kojem se mi nalazimo. Shvaćaju da bi trebalo promijeniti neke stvari. Mislim da je najgora situacija i solucija otići. Puno mladih ljudi otišlo iz ove zemlje. Mladih ljudi, ne moram misliti samo ove od 18, 19, 25. Oni koji imaju 40 godina, imaju obitelj. Ja mislim da trebamo ostati tu. Da trebamo bolji svijet stvarati u svojoj zemlji. Svi stalno govore o nekakvoj ljubavi prema zemlji, drže ruku na srcu, ne znam, sve te amerikanizacije, ono što uzimaju. Mislim da jednostavno, iako stvari oko nas nisu možda nekada dobre, iako nemate posla, životni standard, simo tamo razne stvari, da u svojoj zemlji trebaš biti, da trebaš bolje učiniti. Moja kćer jednom rekla da ona nikamo ne želi ići izvan svoje zemlje. Iako je 30 godina, kakav će posao imati, što će biti s njom, mislim ona radi konstantno i sve, ali nikad ne znaš. Puno toga je privatizirano, kapitalizam je u onoj svojoj najgoroj varijanti, ono što ja znam reći učenicima u prvobitnoj akumulaciji kapitala, znači u onoj fazi kad je pljačka normalni sustav toga života, znači ovo na zapadu je već ona viša razina kapitalizma gdje ipak je on nekako ljudski. Ja mislim da veliki dio ljudi, kad bi pokazivao ljubav prema svojoj zemlji, a tu mi je jedna najbolja priča koja je mene onako uvjerila da ja svoj grad volim. Moja kćer imala nekih 5 godina. Radili smo časopis koji se trebao zvati Peta rijeka. A Karlovac je grad na 4 rijeke, Peta rijeka je dani piva, to znamo svi. Ali mi smo onako to nazvali u nekom elementu vezanom uz priču o danima piva, o gradu Karlovcu. Ja sam tako išla sa svojom kćerkom, išla sam okolo, snimala te parkove u svom gradu.
Do tad sam onako znala reći, mislim ja bi se negdje preselila, živjela bi negdje drugdje. I tako u tom nekom trenutku sam shvatila da jako volim svoj grad, da ne bi nigdje drugdje htjela otići, da je sve to lijepo otputovati, upoznati nove sredine, upoznati nove ljude, vidjeti neke stvari, jer ne moraš opet biti tako zatvoren da ne odeš iz svoje sredine. Ali jednostavno, ja sam se tu rodila u tom Karlovcu, cijeli svoj život sam tu živjela i mislim da jako treba voljeti svoj grad i svoje mjesto. I ako voliš svoj grad, ako voliš prostor gdje živiš, mislim da ćeš onda naći neke snage da se i boriš za njega, da budeš, mislim, niko od nas nije neki onako tip koji je u medijima, koji je poznata faca, ali mislim da opet nekim svojim stavovima možeš i kod učenika, mladih, ljudi oko sebe napraviti neki pozitivan stav. I zato sam rekla da u jednom trenutku su vjerovatno ljudi oko nas shvatili da Tena, ja i hrpa drugih ljudi koji se bavimo time radimo nešto pozitivno i onako vidiš da ljudi žele biti oko tebe, da žele biti u toj priči. Imali smo dane židovske baštine, na tim danima židovske baštine imali smo jednu kao retrospektivu svega onoga što smo do danas radili sa učenicima i došla je županica Martina Furde-Hajdin koja je tamo bila i rekla je da jako lijepo to što radimo sa djecom. Znači, htjela bi reći da je ta naša priča od učenika, pa nešto kolega, pa tih nas ljudi koji se time bavimo, je na jednoj višoj razini, od gradonačelnika do županice, s kojim sam se onda razgovarala da bi neke druge projekte radili koji ne moraju imati samo veze sa holokaustom. I tamo je u međuvremenu bila i naša učenica koja je radila na tim projektima i dobila je stipendiju u Americi i otišla u Ameriku, bavi se košarkom i otišla je tamo, evo sad je momentalno na koledžu na Floridi. Gospođa je rekla da će joj pomoći ako joj nešto treba. Tako da jednostavno priča je jako velika u biti i ja sam tako ponosna na tu svoju djecu. Ja stvarno tako smatram, nisu oni djeca meni kao djeca, ali su ne samo učenici, nego neko s kime, ono što ste rekli, u biti ne provedeš samo taj dio na projektima, nego mi uvijek kad neki projekt završi, mi odemo na picu negdje. Evo ga, kad smo radili u obitelji Reiner, pa smo sa njihovim potomkom, sa Ivanom Kovačić, u Zagrebu otišli na picu. Pa smo, kad smo radili prvi projekt Tena i još jedna gospođa su nas počastili. Pa nekad odemo na neke kolače, pa na palačinke sve jedan put. Tako da osjete da taj naš odnos, ja neću to nazvati ni prijateljskim, ali neki odnos, možda će glupo biti, nekih suboraca protiv svega toga što jednostavno je negativno. I to je poanta antifašizma. Nije antifašista, što ja stalno govorim, uopće antifašizam ljudi tako krivo shvaćaju. Mislim da je to bilo u Drugom svjetskom ratu, završilo i gotovo je. I sad su antifašisti svi pomrli ili još nešto ostalo tu i tamo kao i Židova i sad će to sve završiti, gotovo je. Antifašizam je stalna borba, da li ću reći zla, ali te neke aveti koje nas želi pretvoriti u neljude, u ljude koji su neempatični, netolerantni, koji su antisemitisti, mislim, općenito. Tako da mislim da upravo te stvari koje se konstantno rade, ta zajednica koja je shvatila da se tu nešto pozitivno zbiva, zajednica koja je shvatila da su ti ljudi bili važni za taj grad, mislim da smo Tena i ja i svi ti ljudi, svi ti učenici oko nas stvarno nešto dobro dali ovome gradu. Ja se nadam da ćemo u budućnosti sve to nastaviti. Da kažem, uvijek se ta grupa novih učenika nađe stvarno kao da ide s koljena na koljeno, nekom usmenom tradicijom. Mislim da je to važno. I u biti, iako su te teme tužne, mi se vrlo često svačemu nasmijemo. Nekako u doba korone smo radili neke stvari i onda su sad radile djevojke plakat i sad radili smo plakat We Remember, jer smo bili ispred kuća razni, sad se one smiju dok to rade. Mislim, ne znam, kroz sav taj dio života vi radite projekt koji je jako važan. Projekt koji je
važnije od svega. Važnije od bilo kakvih situacija koje u društvu postoje, jer će on od te djece napraviti stvarno dobre mlade ljude, ljude koji će doista biti aktivni, ljude koji će se sjećati. I upravo me ta priča o tom We Remember doista podsjeća na cijeli cilj toga što Tena i radimo, da se sjećamo. Sjećanje je jako bitno i ono će uvijek tu negdje ostati. Možda neće biti ta činjenica točna, ali sjećanje da se nekome nešto dogodilo, da su ti ljudi bili ovdje i da mi svi u budućnosti ćemo znati za njih. Mislim da je to cijela poanta onoga što Tena i radimo. I mislim da je jako važno da mlade ljude u to uključimo. Oni su toliko spremni raditi. Samo ako vi pokažete malo dobre volje i ako im stvarno priđete na način da im dozvolite da ipak oni iz sebe daju to. Ono što ste rekli, da oni budu dio te prošlosti na svoj način i priča.